Allah uzvišeni dozvoljava vjernicima da udjeljuju sadaku javno, ali preferira da ona bude tajna sadaka. In tubtum sadaqati fe ni'immahi, kaže Allah uzvišeni u Kur'anu. Kaže, ako budete javno udjeljivali, to je lijepo. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. A ako sakrijete sadaku i budete je udjeljivali siromasima, to je bolje za vas. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Pa će vam Allah uzvišeni oprostiti vaše grijehe. Dakle, Allah uzvišeni preferira da sadaka bude tajna. Da bude kao što je došlo u hadisu, da udijeli desna ruka, da lijeva ruka ne vidi. I na ovaj način čovjek liječi kod sebe rijaluk, to jeste pretvaranje pred ljudima. Ako udjeljujemo više tajno nego što to radimo javno, onda liječimo svoje srce od pretvaranja pred ljudima. Pa ko od nas je spreman da udijeli više javno nego tajno? To jeste obrnuto. Više tajno nego javno. Nekako javno kad se udjeljuje, velike se svote novca udjeljuju. Međutim, kad je tajno, onda 10 eura dosta. Dosta, niko ne vidi, pa kad bude vidio, bit će 100. Ne, vjernik bi trebao više tajno da udjeljuje. Da udjeljuje desnom, da njegova lijeva ruka ne zna. Jer Allah preferira tajnu sadaku i ona je čistija za moje i za tvoje srce. Dakle, bliža je iskrenosti. Ono čega se trebamo čuvati kada udjelimo sadaku ili kada udjeljujemo sadaku, trebamo se čuvati dvije stvari. Prva stvar jeste da čovjek udjeljuje ono što mu ne treba i ono što je beskorisno. Dakle, imamo slučajeve da čovjek donese nešto iz svoje kuće u džamiju, a to je apsolutno beskorisna stvar. I njemu to nije trebalo kući. I onda džeće ga, hajde u džamiju. Allah uzvišeni kaže len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nećete biti bogobojazni sve dok ne udjelite od onoga što volite. Dakle, kad udjeljuješ, neka bude nešto što voliš. Neka bude malo i više toga imetka, neka bude malo teže srcu od njega da se rastavi, ali neka bude nešto što voliš da bi dostigao stepene bogobojaznosti. Dakle, prva stvar koje se moramo čuvati prilikom udjeljivanja sadake jeste da udjeljujemo samo ono što je nama bespotrebno. Da li je to odjeća koja je ostarala, cipele koje su stare i koje se ne mogu više nositi, ili nešto vrlo, vrlo malo od imetka, dakle euro, 2, a ovamo na konto 1000 eura. Dakle, udjelimo od onoga što volimo, od onoga što je srcu drago, kako bi doživjeli ovu bogobojaznost i dostigli ove stepene bogobojaznosti. I druga stvar koja se čovjek mora i treba čuvati kada udjeljuje sadaku, jeste da prigovara nakon što je udjelio sadaku. Ja ejuhellezine amenu, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kaže Allah uzvišeni, ovi koji vjerujete, nemojte da kvarite svoju sadaku prigovaranjem i uvredama. Nemojte da kvarite svoju sadaku prigovaranjem i uvredama. Dakle, kad si udjelio nešto, nemoj da prigovaraš i nemoj da vrijeđaš. Ako si udjelio u džamiju, nemoj to da bude da si udjelio da bi bio tamo nešto glavni u toj džamiji. Ako si udjelio negdje nekom siromahu, nemoj ga vrijeđati, nemoj ga slikat, nemoj ga snimat. Nemoj ga pred ljudima pokazivat i svoju darežljivost reklamirat. Dakle, nemoj da kvarimo svoje sadake prigovaranjem i uvredama, nego čuvajmo svoja dobra djela i trudimo se da što više tih dobrih djela bude tajno, kako bi bila što čistija i kako bi Allah uzvišeni ukabulio.